Rođen je u Njemačkoj, a djetinjstvo proveo u Koprivnici u Hrvatskoj. Kako ne bi ostao u sjeni svoje majke, koja je bila poznat i uspješan pedijatar, iako je na samom početku bio zaljubljenik u pedijatriju, odlučuje se studirati psihijatriju. U godinama koje slijede uspjeva pronaći svoje mjesto u Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji. Tu je bio dugogodišnji direktor odjela za mentalno zdravlje. Danas je 250 dana u godini na putu. Gostujući je profesor na univerzitetima širom svijeta, gdje ljudima pokušava približiti svijet duševnih bolesnika, te upozoriti na sve prisutniju stigmatizaciju sa kojom se suočavaju mentalni bolesnici. Eminentni psihijatar Norman Sartorius, ekspert mentalnog zdravlja i jedan od najistaknutijih psihijatara svoje generacije, za TV1 govori o vlastitoj borbi za dostojanstveno liječenje duševnih bolesnika, iskustvima koja je stekao putujući svijetom, porijeklu neobičnog imena i prezimena, te svom braku, bez koje, kako kaže, ništa ne bi bilo onako kako jeste. Profesore Sartorius, jedan ste od najistaknutijih psihijatara svoje generacije i gotovo cijeli radni vijek se zalažete za dostojanstveno liječenje duševnih bolesnika. Na početku samo moram vas pitati, ono što je zanimljivo je da zapravo na samom početku vaše karijere, kada ste birali čime ćete se baviti, to prvobitno nije bila psihijatrija. Nije. Bila pedijatrija. Zbog čega se kasnije odlučujete za psihijatriju? Uglavnom zbog toga što je moja majka bila pedijatar i to pedijatar koji je stvarno u svom životu učinila izvanredno mnogo, jer se bavila socijalnom pedijatrijom i uspjelo je u njenom životu organizirati zdravstvenu službu za majku i dijete, tako da je u toku njene službe mortalitet djece pao od 110, koliko je bilo na početku, na negdje 20 i nešto. To je fenomenalan uspjeh. Ali time što je bila tako veliki pedijatar, ja sam mislio bolje da ja podrem negdje drugdje, u neku drugu struku, nego da me uvijek sjeća, a on je sin od. Pa tako sam ostavio pedijatriju sa strane i pošao tražiti drugu struku koja bi također našao interesa. Šta je danas nekako vaša osnovna vizija i misija kada su u pitanju psihičke bolesti? Najosnovnije mi je stvarno, koliko su godine prolazile, toliko mi se sve jasnije činilo to da je bitni problem za duševnu bolest i na njeno liječenje i za preživljavanje ljudi koji imaju duševnu bolest, stigmatizacija koja se veže uz bolest. Ljudi koji su imali ili koji imaju duševnu bolest na neki način isključeni su iz društva, ljudi ih se boje, odbijaju se od njih. Kad prođe bolest i više nema nikakvog simptoma, teško im je naći mjesto na poslu ili naći mjesto u svojoj obitelji, brinuti se za svoju djecu ili za bilo šta drugo. I ta nepravednost, ako želite, toga da je bolest koja kao takva prođe i nestane, ostani na bolesniku trag koji je vrlo teško izbrisiv. I to je nešto što bi mi se činilo kao glavni problem ovih dana. Ne samo što je problem kod nas, nego problem svud na svijetu. I sa razvojem društva nije se naročito smanjio, gdje bi čovjek očekivao će se smanjiti, nije se mnogo smanjio. Govorit ćemo nešto kasnije o stigmi kada je u pitanju mentalno zdravlje i mentalne bolesti. Bili ste dugogodišnji direktor odjela za mentalno zdravlje Svjetske zdravstvene organizacije. Šta vas je potaknulo onako da se sami prijavite za učešće, odnosno da budete dio Svjetske zdravstvene organizacije? Ja sam, kad sam bio još mlad doktor, onda sam htio raditi u Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji. Činilo mi se da bi to otvorilo put na svijet i da bi mnogo što se moglo vidjeti i čuti. A kad sam postavio tu kandidaturu, onda su oni rekli, slušajte, vi nemate iskustva, molim vas, odbite, čekajte. To me malo razočaralo. Međutim, kasnije sam uspio, radio sam na jednom projektu i stekao određenu vještinu na upotrebi instrumenata koji su bili važni za naučni rad. I Svjetska zdravstvena u taj čas se je baš bavila tim radom, koji je bio prvi veliki znanstveni rad ispitivanja duševnih bolesti u različitim dijelovima svijeta, što je omogućilo ne samo da čovjek vidi i da čuje šta se tamo dešava, nego da vidi kakva je kulturna sredina i na koji način se bolest razvija u drugim kulturama. Dakle, sam po sebi jako interesantan rad. Tim sam počeo u Svjetskoj zdravstvenoj i
to je bilo i interesantno i na neki način stvarno revolucionarna prva studija tog tipa. Bilo je zapravo, ako se slažete, veliko priznanje da zapravo u to vrijeme liječnik iz bivše Jugoslavije dobije zapravo mjesto u Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji. Kako su tada reagirali na vas ljudi sa kojima ste tada radili? Tu je, ja sam u ono vrijeme sam počeo naravno na dnu ljestvice kako i treba. I postepeno sam napredovao u struci, odnosno u karijeri. Na neki način, kako bi to čovjek rekao, bez podrške države. Ja sam bio, došao sam zbog toga što sam nešto specijalno, jednu vještinu stekao i to je bilo upotrebljeno, kasnije sam radio nešto više, tu sam se, ali za mene u ono vrijeme Jugoslavija nije tražila da me se zaposli, niti me predlagala da me se zaposli, nego sam se stvarno podigao na neki način bez podrške svoje države. Kad sam bio na vrhu te ljestvice u području psihičkog zdravlja, onda je bilo jako jednostavno uspostaviti kontakt, ali do tada nisam dobio potporu kao što su neki kolege dobivali, predloženi ili poduprti od vlade u ono vrijeme. Tako da ja sam više pošao stručnom granom, stručnim putem. Ja sam čitala o tome i da je posebno bio onako zanimljiv taj detalj poziva Svjetske zdravstvene organizacije kada su vas pozvali zapravo da se pridružite. Sad to je malo drugačije bilo. To je, kad sam otišao sam u posjete kolegama koji su radili u Svjetskoj zdravstveni, tom prilikom sam, kad smo razgovarali, gospodin koji se bavio sa područjem epidemiologije i socijalne psihijatrije, on me je u stvari nazvao telefonom da me pita jel bi ja bio zainteresiran da dođem. Ja sam slučajno bio u sobi u taj čas kad je taj poziv došao i naravno to mi je jako laskalo. Otišao sam svojim nastavniku tamo, onom profesoru i molio ga jel bi ja to mogu primiti. Ja rekao da, to je velika čast, izvoli. I tako sam pošao. I kad sam došao natrag, onda sam pitao ovoga koji me je zvao, a recite mi, molim vas, šta je bilo da nisam bio na telefonu? Pokaže, ništa, imao sam ja još drugih, ali vi ste bili prvi na listu, ali mogu sam da niste vi, zvao bi sljedećeg. To me nekako podučilo na to da čovjek baš ne može baš planirati vlastiti život. I da se nekad stvari dešavaju koje ovako vas pozovu i na jedan put odete u novi smjer, nikad ne vjerujući da je to bio smjer kojeg ste očekivali. Možda se niste javili na taj poziv nekako i ne bi bili tu gdje jeste. Bio bi nešto drugo. Upravo tako. Da, imao sam moju karijeru manje više u ono vrijeme zacrtanu. Vrlo vjerojatno bi nastavio na univerzitetu u Zagrebu. Ono vrijeme radio sam na psihologiji i na psihijatriji. Dakle, nekako bi se tu nešto razvilo. Šta bi se poslije desilo, ne znam. Čovjek, nažalost, ne može živjeti dva put ili tri put pa da vidi šta bi bile različite promjene, odnosno kako bi čovjek doživio da je ošao drugim putem. Vi ste u okviru Svjetske zdravstvene organizacije jako puno putovali. Kako biste opisali svijet u kojem se moraju liječiti duševni bolesnici? Vi ste vrlo često takve uvjete označavali kao neljudske. Nažalost je ovo što sam rekao o tome da je stigmatizacija veliki problem, to je prisutno u svim zemljama svijeta. Budžet koji vlade odvajaju da bi se radilo sa psihičkim bolesnicima u svim nerazvijenim zemljama vrlo je mali. Nije on naročito visok niti u Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji gdje je budžet također bio sitan u upoređenju sa silnim problemima koji su vezani uz duševnu bolest. Na kraju krajeva duševna bolest proizvodi otprilike 20% svega invaliditeta na svijetu. Međutim, budžet predviđa jednu vrlo malu svotu, 1,5% ukupnog budžeta za rad na području duševnog zdravlja. Nažalost, taj stav prema bolesnicima i prema liječenju duševnih bolesti je posvuda isti. Tako da imate, kud god došli, taj problem prioriteta, do koje mjere se može očekivati da će vlada stvarno dodat dovoljno novaca da se napravi različite oblike pomoći, da se sagradi na neki način mreža službe koja može pomoći čovjeku koji je duševno bolestan, da se nađe način da se pomogne porodici koji ima duševnog bolesnika u svojoj sredini, da i oni prežive taj teret koji se u taj čas pojavi i tako dalje. To je posvuda na svijetu bilo zanemareno. Čak i u zemljama gdje je relativno veliki procenat budžeta išao u duševno zdravlje, uglavnom se je vezalo taj budžet
u gradnju velikih duševnih bolnica koje su primale najteže oblike duševne bolesti, ali koje nisu pokrivale potrebe čak ni u tim zemljama koje postoje za, u području duševnog zdravlja. A za drugo, uopće nije bilo novaca. Postepeno se onda počelo misliti u razvijenim zemljama da bi moralo se uz duševne bolesti, uz duševne bolnice, imati nešto novaca i za službu u zajednici, tako dalje. Tako da se malo gradilo, bolnice se smanjivale, a drugi oblici pomoći su se razvijali. Ali u nerazvijenim zemljama je ukupna količina novca koja je bio stavljen na stranu da bi se pomoglo duševnim bolestima bio vrlo malen. Kakvih situacija se sjećate? Šta vas je posebno razočaralo? Slušajte, najviše mene razočaravalo kroz sve te godine to što je vrlo često se mnogo može učiniti, a ne čini se. Postoje šanse da se naprave stvari koje su fenomenalno korisne. Uzmite primjer žena koje očekuju ili koje će možda zanijeti imati djecu. One moraju imati dovoljnu količinu joda u hrani da bi kad dođe dijete, da bi se spriječila pojava kretinizma. Jer žene koje su nemaju dovoljno joda u svojoj prehrani, one će u stvari imati višu šansu da dobiju dijete koje će biti oštećeno. To ne košta tako reći ništa. To je nešto što bi se moglo lako provesti i time bi se spriječilo samo u tom području joda otprilike da se svake godine rodi jedno 10 miliona djece manje koji su oštećeni na taj način. Ne radi se. I kad gledate niz takvih drugih stvari, čovjek bi mogao i tome na neki način uvijek rastuživalo. Jer radit čuda to je nemoguće, ali učiniti nešto što ima veliku korist, a ne košta vas puno, moralo bi biti prihvaćeno i moralo biti prioritet za sve. Šta je bio konkretno vaš posao u Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji? Koliko ste vi konkretno mogli utjecati na neke bolje uvjete za bolesnike? U početku sam radio na socijalnoj i epidemiološkoj psihijatriji. Tu smo pokušali raditi radove koji su pokazali da je duševna bolest u različitim dijelovima svijeta slična i jednaka. Dakle, da to nije samo razvijene zemlje, nego da je ta bolest šizofrenija, na primjer, i druga, da se javlja svuda. Dakle, to je bila prvi radovi kojim smo radili, gledali smo i kako se razvija ta bolest i vidjeli da je duševna bolest nema isti ishod u različitim zemljama, kao da je taj ishod više ovisio o tome kakve su prilike, na koji način se liječi i tako dalje. Poslije, nakon toga, postao sam više odgovoran za šire područje koje je uključivalo i službu, zdravstvenu službu. I nakon toga smo, kad sam postao direktor odjela, onda smo unutar našeg odjela imali jednu grupu koja se bavila bolestima ovisnosti, jedna druga se bavila sa psihijatrijskim službama i načinom sagrađanja službe. Bavili smo se i tom da razvijemo načine liječenja novi. Dakle, čitav jedan niz pododjela koji su se razvijali. I mi smo radili do velike mjere time da smo pokušavali biti u vezi sa vladama različitih zemalja da bi vidjeli koje od njih su zainteresirane i na koji način možemo doprinijeti tome da ono što rade, rade malo bolje nego li ranije. I to je uspijevalo negdje, a negdje i nije. Nažalost, vrlo često smo vidjeli da ono što smo se namočili da uvjerimo po nekog ministra ili ministarstvo da nešto primi, kad smo došli ponovno godinu dana kasnije, već je bio novi ministar, pa ovo što smo mi uložili nije uspijevalo. Ali s druge strane, bilo je i direktnih uspjeha gdje se promijenio način službe i promijenila se način na koji se liječilo duševno bolesnike i tako dalje. Pomogli smo da se nastavi, da se razviju politike zdravstvene službe, da se dovede zakone koji će zaštititi prava duševnih bolesnika i tako dalje. Kod toga smo mi više bili savjetovani, nemamo pravo nikome reći šta mora raditi, ali smo ipak, ja mislim, doprinijeli promjenama koje su se desile. U Sarajevu ste stigli kako biste bili dio projekta mentalnog zdravlja i antistigma projekta. Šta je teže? Stigma psihičke bolesti ili sama psihička bolest? Kad pitate bolesnika, oni vam često kažu da je jedno teško koji drugo. Jer dok je bolest akutna i kad je najviše simptoma i tako dalje, čovjek je preokupiran s time više nego li bilo čim drugim. Ali kad se bolest malo smire njeni simptomi i kad se postavi pitanje šta će sa mnom biti, kakav je moj život, šta ljudi misle o meni, tad važnost
stigme i ponovnog ulaženja u život postaje sve važnije i važnije. A koje su to bolesti koje su onako najmanje stigmatizirane u današnjem društvu, a koje najviše, može li se uopšte govoriti o takvoj jednoj podjeli? Pa možda bi se moglo reći da je recimo depresija postala manje stigmatizirana nego što je ranije bila. Serena Williams ima depresiju, ona je rekla da ima depresiju, unatoč tome ona je prvak svijeta u tenisu. Pa i drugi ljudi koji su imali depresivne bolesti javili su se, na primjer, ministar predsjednik Norveške je došao jednog dana na televiziju i rekao, dragi moji sugrađani, ja sam, doktori su mi rekli da imam depresiju, ja idem se liječiti i otišao. Liječio se je i sad ono što je bilo lijepo u tom slučaju je da su ga ponovno izabrali i da je ponovno postao ministar predsjednik. Dakle, na neki način u Norveškoj u tom času depresija kao takva nije bila prepreka toga da se ponovno uključi u život i u politiku i sve drugo. Dakle, tu bih rekao da je depresija vjerojatno malo izgubila na svoje negativnosti, na toj stigmi koja je bila vezana uz depresiju. Dok je neka druga bolest, na primjer, kao što je šizofrenija, vrlo često više stigmatizirana. Možda zbog toga što su simptomi te bolesti manje razumljivi ljudima. Misli koje ljudi sa šizofrenijom mogu imati nekako su čudnije, čudnovatije nego li što su misli kod depresije koja se čini. Mi smo svi, nama se čini da smo svi prošli kroz neke depresivne periode. Mada je bolest depresije malo drugačija nego li sama, nego to što nas deprimira kad nam se nešto desi što ne valja. Kada smo već kod depresije, ako sam u pravu jednom prilikom ste izjavili da bi depresija do 2020. godine mogla biti druga bolest u svijetu. Ona je, po predviđanjima Svjetske zdravstvene organizacije, druga po količini nesposobnosti, radne nesposobnosti na svijetu. To je sasvim sigurno. Njena nesposobnost od depresije raste kontinuirano i vrlo je vjerojatno da je ta procjena točna. Koliko je bitno pravovremeno liječiti se kada su u pitanju mentalne bolesti? Jako važno. Zbog toga, ako uspijete bolest, tako reći, zaustaviti dovoljno rano, čovjek može sa manje simptoma održati vezu sa ljudima, održati vezu sa svojim radnim mjestom. I kad je neko odsutan od radnog mjesta 3 tjedna, može se trpiti. Kad je odsutan 6 mjeseci, mijenja se situacija. Ako počinje liječenje rano u početku bolesti, onda će i bolest se smiriti brže. Prema tome, veza sa drugim ljudima i veza sa svijetom se neće slomiti ko što se slama. Jer ono što je najgore je kad netko je odsutan zbog bolesti na dugo vrijeme, slome se odnosi koji su postojali, veze, pomoć i dolazi vrlo često do poteškoća da se uključi ponovno čovjek u svoje društvo. Jesu li rane traume, vrlo često čujemo o tome, zapravo jedini i možda najvažniji izvor kasnijeg lošeg mentalnog zdravlja? One su sasvim sigurno doprinose, one su faktor rizika. Međutim, ni jedan faktor rizika sam za sebe nije dovoljan da proizvede duševnu bolest. Obično postoji čitav niz faktora, kakva je obitelj, da li ste imali genetske faktore, da li imate traume, da li imate nekoga na kog se možete osloniti, da li vas je društvo pristojno prihvatilo. Svi ti faktori zajedno istovremeno djeluju. I kad se skupi previše faktora rizika, čovjek se slomi. Ima jedan jako lijepi rad koji pokazuje da sa povećanjem faktora rizika povisuje se i vjerojatnost da će neko biti duševno bolestan. Taj rad je rađen kod djece. Pokazalo se da kad su 3 ili 4 faktora rizika prisutni, 2 puta je češće bolest, 2 puta je vjerojatnije da će neko postati bolestan, nego li kad ima 1 faktor. Pokazalo se također da neki rane traume, recimo kod djece koje se mogu pojaviti, a djeca žive u situaciji u kojoj stvarno imaju teške uslove, da ti ne samo da dovode do povišenja vjerojatnosti da će se razviti bolest kao što je depresija, nego paralelno i da će se razviti bolest kao što su kardiovaskularne bolesti. Na neki način taj rani udar, ti rani rizikofaktori koji se pojavljuju, oni, kako bi čovjek rekao, oslabljuju vas tako da u toku vremena ćete oboliti od nečega. I možda je stvar sreće koju će vas bolest udariti, jer će vas udariti kardiovaskularna ili, na primjer, depresija.
Kako biste danas ocijenili mentalno zdravlje djece i mladih u Evropi? Mislim da se nalaze na velikom području rizika, zato što je s jedne strane ima čitav niz problema i promjena zadnjih nekoliko godina, zadnjih 10-20 godina, koje su se pojavile. Naprimjer, smanjenje porodice, vrlo često nestabilne porodice koje su ipak ranije davale neki okvir odgoju djeteta, velika količina različitih utjecaja koji čine da čovjek nije potpuno siguran u kojem smjeru mora ići, također se pojavljuje kao faktor rizika. Dakle, mislim da se nalaze ti djeca koja danas rastu i omladina koja danas raste na nešto više području rizika. Međutim, to ne znači da moraju biti bolesni ako prepoznamo rizik i ako ga smanjimo. Vrlo kratko da se dotaknemo jedne teme. Da li je mentalno, u stvari psihijatrijsko liječenje na Balkanu još uvijek tabu tema? Čini se da jeste. Pa svud na svijetu. Kad nekog imate koji je otišao u duševnu bolnicu ili na liječenje, prvo to niko neće da se zna i kad se znade, onda vam to stoji protiv vas. I kad tražite posao, i kad ženite, želite se udati ili oženiti ili bilo šta drugo, u svakom tih pogleda, svakoj tih situacija je liječenje u duševnoj bolnici ostalo još uvijek biljeg koji je neugodan. Ne možemo da se ne zapitamo kada kažemo Norman Sartorius, otkud porijeklo vašeg imena i prezimena? Mislim da vas to vrlo često pitaju. Nije. Sartorius je u stvari latinska forma jednostavnog imena, kao što su mnoga imena bila prevedena na latinski u svoje vrijeme. Tako to je od Sartoriusa, koji u stvari bi značilo nešto u vezi sa krojačima. Jel? Oni su prevod na latinski Sartorius, Sartre, ko što imate u Italiji. Sartorija je krojačnica gdje se prodaju odjela i prave odjela. Norman je bilo nekako želja moje majke koja je željela da mi dade ime koje će pasat prezimenu, da baš ne bude, ne znam, Velibor Sartorius, nego da bude ime koje isto malo zvuči strano, neobično. I tako, eto, skupilo se. Vi ste rođeni u Njemačkoj, odrastali u Koprivnici u Hrvatskoj. Kako pamtite to odrastanje? Bili su rane godine su bile jako lijepe za mene. Ja se sjećam ono vrijeme dok smo živjeli u Koprivnici, u Zagrebu, bili su sunčani dani i bilo je mnogo lijepoga. Negdje u toku rata, Drugog svjetskog rata, bio sam, majka je moja kao liječnik otišla u partizane, pa smo u to vrijeme sam proveo u uslovima partizanskog rata, preko tamo negdje od početka 43. pa do kraja. To je bio period gdje sam upoznao mnoge ljude i vidio mnogo što inače dijete ne vidi. I mislim da je bilo na neki način formiralo me do neke mjere, tako da mi je silno važno misliti o tome kako i na koga se mogu osloniti, jer je u to vrijeme više nego li bilo kad prije bilo važno znati na kog se može osloniti, na kog se čovjek može, kome čovjek može vjerovati. I to je ostalo nekako i do danas, tako da su većina projekata koje sam kasnije radio bile su bazirani na tome da sam našao nekog koji mi se činio kao vrijedan, dostojan i na kog se može osloniti. A vi danas živite u Ženevi, ali ste prije ovog razgovora smo razgovarali, kažete više od ili oko 200 dana ste na putu, dakle vrlo često niste kući. Šta vam najviše prije onako kada se vratite kući, gdje punite te baterije? Znate, Remark, koji je jedan pisac njemački koji je živio kasnije u inozemstvu, on je, jedan put su ga pitali da mu kaže gdje mu je domovina, gdje mu je domovina. Kaže, domovina me gdje me ljudi čekaju, gdje me neko čeka. I na neki način kad dođem kući, to mi je najljepše da budem sa svojom familijom i da budem s ljudima koji su mi dragi, koji me dočekuju sa radošću. Vi ste supruzi Veri napisali posvetu na početku vaše knjige Borba za duševno zdravlje, koja je svojevremeno prevedena na više svjetskih jezika. Šta je tajna te dugovječne ljubavi između vas i vaše supruge? Djelomično je to sreća, znate, što smo se tako našli. Ali drugo je, mislim da je stvarno bilo jedne i s druge strane. Mi smo vidjeli našu vezu kao nešto u što je vrijedno uložiti. Uložiti svoje vrijeme, uložiti svoje mišljenje. I mislim da smo se postepeno razvili, tako da je postepeno dozrijevamo u tom pogledu. I za mene je
moj brak bio od silne važnosti. Ja ne vjerujem da bi postigao što sam postigao da nije bilo te veze i da nisam imao mogućnost, da nisam bio vezan uz čovjeka koji mi je toliko značio i toliko pomogao u životu. Vaša biografija je impresivna. Koliko ste uz cijelu svoju karijeru uspjeli nešto privatno proživjeti? Ja spavam jako malo, znate. Tako da je u stvari mnogo što šta uspijem nabiti u dan, što inače čovjek ne bi očekivao da se može učiniti. Pravilno iskorištavate vrijeme, da? Ja mislim, da. Za kraj, kako biste ocijenili uspješnog muškarca? Šta je to uspješan muškarac i ko stoji iza uspješnog muškarca? Ima takva jedna šala koja kaže da je iza svakog uspješnog muškarca stoji začuđena punica. Mm-hmm. Ta šta? Kaže ona, ne vjeruje da je to moguće. Ali ja mislim da je stvarno kao i za uspješnu ženu ili za uspješnog bilo kog čovjeka je na neki način da odebere ciljeve koji su i za njega vrijedni i za društvo vrijedni i da te ciljeve u toku života postigne. Gospodine Sartorius, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme za ovaj razgovor. Hvala vam što ste me pozvali. Hvala lijepo.